mili moji, evo mene nazad i prije svega vam moram zaista iskreno od srca zahvaliti na vašem tolikom strpljenju, na tolikom razumijevanju prema meni i mom odmoru da, evo ne znam kako bi vam to opisala, evo još vas više volim nego što sam vas do sad voljela, zaista divni ste i vjerujte mi, ja ni sama nisam bila svjesna koliko je meni taj odmor trebao, jer ja sam takva, uvijek nekako nalazim opravdanja, mislim se, ba dobro pa samo ću to malo montirati, pa i onako što bi radila između dvije plaže, pa ajde samo ću ovo posnimiti, samo ću ono posnimiti. Ali na taj način je mozak stalno angažiran, ti stalno zapravo razmišljaš i tek kad se ono kompletno otkačiš, da ne razmišljaš o ničem i baš ništa ne radiš, tek to je pravi odmor i ja sam to, vjerujte mi, tek sad shvatila. A rezultat, konačni rezultat toga je da ja stvarno mogu reći da sam se radovala ovom snimanju, da ponovno počnem pričat s vama, dijelit s vama one neke stvari iz života koje mene vesele, a znam onda i vas. Prvo od njih je, zato stojim ovdje, naravno vrt. Mislim, to je prva stvar koju ja dođem, potrčim pogledati čim dođem u Zagreb. Znači, doslovno ostavim Vučka na vratima, znate da on čeka. Ne ulazi unutra dok mu se noge ne operu i on jadan tako čeka dok ja dođem ovdje u Izvidnicu, obično je noć. I ništa mi ne smeta, upalim svjetlo i sve doslovno inspektoriram. Ujutro je potpuno drugačija situacija, uglavnom idem vam sad odmah to pokazati da vidite, da podijelite sa mnom ovu moju radost, sve ove džungle koje me dočekala i od toga počinjem. Volim ovaj moment otklanjanja zavijese, pa ajmo onda tako. Ta-da! Ako me pratite na Instagramu, onda ste ovo sve već vidjeli, tamo sam podijelila, ali većina vas na YouTubeu nije na Instagramu, pa evo ga, iz prve ruke. Ako ste gledali moj zadnji video, onda znate kako je ova tikva izgledala, odnosno kako je cijeli balkon izgledao kad sam ga ostavila. Ako niste pogledali, stavit ću vam taj link, ali ovo je, mislim, ok, ovo je presmiješno. Meni je to jedna mala džunglica, ona, evo, ne vidite dok ne pokažem detaljno kud se ona sve rasprostranila. Dakle, nema na što se ona nije pohvatala, mislim, to je nešto prekrasno. Ali dobro, aj doćemo do toga. Ovako načelno, čerice izgledaju kao da su se posušile, ali to je standardno, to je zato što su u posudi, one i dalje dobro puštaju plodove. Curka koja je meni zaljeva cvijeće, odnosno ove moje biljkice, mi je redovito brala, tako da imam sad punu posudu čerica, a ove ostale ću brati kako budu dozrijevale. Cinije, ne znam što bi vam više rekla o ovim cinijama, ovo je presmišno. Znači sve to samo iz ove jedne, iz jednog sjemena je ovo sve izraslo. Morat ću je naravno srediti i porediti da mi bude lijepa, ali ovo je prekrasno. Ona kadulja koja se prošli put već krenula lijepo uporavljati se sada oporavila do kraja. Mislim, moram je osloboditi stega ovoga tu. Vlasac standardno, timjan se, pa dobro, ok, ajde, donekle se oporavio, iako nisam očekivala. Ono što sam očekivala je da se peršin neće oporaviti, da će one uši koje sam ipak na kraju naravno dobro skinula, da će se vratiti, ali nisu. Ali to je zato što su gospoda mravi, odnosno kauboji mravi, ja ih tako zovem, zato što oni napasaju ove uši, ne znam ako ste propustili tu priču, znači mravi vam okupljaju uši ovako u jedno krdo i onda s njih jedu tu neku rosicu koju one pojedu sa biljaka, mislim, presmiješno. To je normalno, dok mačke nema, miševi kolo vode, tako da, evo, sad ću ja njih maknuti i bit će to ok, ja se uvijek s njima borim, tako da navikli smo se već. Sad su jamili koliko su mogli. Bosiljak divan, naravno. Špinat, mislim, isto je divan. Krasan jedar, ali ovaj je čak i još bolje, ovaj što je slučajno niknuo u ovoj posudi, evo, čak i još bolje, on manje ide u sjeme i, ma krasan je, super, evo sad ću ga početi jesti, a ako se sjećate u prošlom videu da sam ovdje posijala sjeme brokule, ne bi li mi narasle ove mlade biljkice koje ću onda preseliti tamo u onu veliku posudu koja će zimi biti plasteni, kao što vidite, one su krasno niknule i evo, taman za jedno mjesec dana, kad budem matla čerice, one idu ovdje. Menta, ako se sjećate možda, da sam i nju posadila, jer ona prethodna je propala. Evo, vidite iz prve kako izgleda
koja sreća, koja divota, mislim da vam barem mogu prenijeti miris. Dakle, ove dvije vrste koje sam posijala, odnosno posadila, bože, ova je, dakle, zove se Black Mitchum i ova druga je švicarska menta. One vam imaju drugačiji malo miris, znači svaka menta je drugačija, imaju toliko intenzivan miris, ja ne znam, ja sam luda za mentom, znači ako bi morala odabrati samo jednu biljku, samo jednu, onda bi imala nju, mislim, bilo bi mi naravno užasno teško da moram dirati, ali nju bi odabrala, znači to, ovo je miris sreće, ja kad pomirišem mentu, u meni zaigra srce od sreće. Ona se tako divno primila, znate ono što sam vriježe ove njezine stavila, znači ovo je tu što je imale su svaka po samo jedan kao korijen, a onda sam ih ja tako nekako posadila u zemlju, zabola i one su kao što vidite tu pustile korijen, tako da ovo je sad sve korijen, one su gore, dolje, ma predivno, evo menta, dakle uspješna. Rikulica je i dalje super, ja sam nju kompletno bila porezala, kad smo išli sve smo to pojeli, naravno čak sam i opakoštajne odnijela i evo, obnovila se, krasno, krasno. Evo tu ima jedan još što je pobjegao, ali vidite koja razlika, znači od mjesta do mjesta gdje se nalazi, znači jedan je pobjegao jedno sjeme novozelandskog špinata i evo i peršin je tu pobjegao, pa mislim naravno da ih neću čupati, neka budu tu. I idemo sad malo više o tikvi pričati, dakle... One, naravno sam pregledala one što sam posadila po kvartu, one se ne mogu niti mjeriti s ovim. Čak, evo vidite, ni ove tu se ne mogu mjeriti, jer to je ipak gužva. Korijenje od svih ovih čerica se isprepliče i gužvaju se. Tako da, evo, možete, sve su na isti dan posađene, a vidite koja razlika. Dakle, ova posuda je očigledno za ove dvije, tu su dvije, savršena mjera i evo, to je to, to je njima kao da su u zemlju posađene. Nisam primijetila do sada da je iti jedna oplođena, mislim nije sigurno jer ja sam to sve, kažem vam, pregledala, te zato što sam do sada vidjela da je puštala samo muške cvjetove, evo ovo su muški cvjetovi, ali sam primijetila da je počela lagano, vidite iz ovih ovako, ovih kao malih grupnih izbojaka, sad ću vam baš pokazati detaljno, počela je, evo ga, počela je puštati ženske cvjetove. Evo vidite, ovo tu će vam biti ženski. Kad procvjeta, bit će ženski cvjet. Njega prepoznate po ovoj malom kao već plodu. I dakle, potrebno je da pčelica ili ne znam, nešto drugo, prenese peluca muškog cvjeta na ženski, budući da su cvjetići otvore se ujutro samo par sati i to je to, kasnije se zatvore, onda je to tako kratki prozor. Evo, mislim da ću morati ja intervenirati jer ne vidim baš pčelice. I ako se oplodi, ovo dalje se preraste u tikvu, a ako ne, onda se smežura. Ali, evo vidite ovoga, mislim, prekrasno su. I ovo je da barem uspiju, ali sve da mi ne uspiju, vjerujte mi, ja toliko volim imati ove tikve na balkonu, osobito sad, kad nam dolazi jesen, još s ovom ljuljačkicom, mislim, evo to sam prošle godine prvi put isprobala i ne znam, neopisiva sreća. Tako da, imala plodove, nemala, ja ću u njoj uživati. Ono što mi je sad zapravo prvo za napraviti je da je moram, mislim, ne mogu je ostaviti ovdje, moram ovdje staviti svoju ljuljačku, tako da ću je sad nekako smisliti kako da je provedem, kuda, gdje, da li ovdje po ovoj ogradi, evo ne znam, to ćemo sad vidjeti, evo to sad slijedi. Thank you.
Još sam malo pročistila rikulu, pomela i oprala balkon, stavila tepih i to je bilo to. Moj mali raj je doveden u red i spreman je za ono što vrijedi svog ovog truda oko njega, da mi pruži zelenu oazu za opuštanje i uživanje, a to je ono što slijedi, jer dolazi najljepši dio dana na njemu u ovim ljetnim mjesecima, predvečerje, kad si najviše volim napraviti neki napitak, ušuškati se u ljuljačkicu i uživati u pogledu, mirisima, toplom povjetarcu i zalazećem suncu. Napitak kojeg upravo radim je kopija Starbucksovog karamel frappuccina, ako možda znate za njega. Doslovno je identična kopija jer sam baš gledala kako su ga oni radili i koristim isti sirup od karamele kao i oni, samo što sam ga ja presipala u ove posudice kad sam radila preuređenje ovog kutka za kavu. Marka tih sirupa je Monin i imate ga kupiti u onim specijaliziranim trgovinama za pića. Osnova ovog napitka su... mu je led, mora ga biti puno, kava u granulama i taj sirup. Naravno da ako ga nemate možete staviti običan šećer ili na primjer vanilin šećer, tad dobijete frappuccino s okusom vanilije, još bolje. Malo mlijeka i sve smiksajte u blenderu. Meni osobno ovaj napitak nije potpun bez šlaga i kad ga nemam neću ga ni raditi. Ali sa šlagom je stvarno jedno prefino, kavasto i osvježavajuće piće. Htjela sam podijeliti s vama nekoliko knjiga koje imam za preporučiti, koje sam pročitala ovog ljeta. Trenutno čitam, ovo je isto za preporučiti, zapravo više njezina autorica, Elizabeth Strout, napisat ću vam. Ja inače kad otkrijem neku knjigu koja mi se sviđa od nekog autora, onda tendiram tome da pročitam sve drugo što imaju, ako mi se baš dopadne. A prva koju sam pročitala od Elizabeth Strout prije puno, puno godina su Amy i Isabel, znači izvrsna knjiga, jedna dramica, ona tako dobro profilira likove i te nekakve onako na izgled vrlo jednostavne životne priče, ali ona to tako nekako napiše. Evo recimo ova My Name is Lucy Barton je upravo tako pisana. Onako, to su neke vrlo jednostavne rečenice, vrlo jednostavne misli, ali zapravo sve kažu. Mislim, vrlo zanimljivo. Znači tu Elizabeth Strout, svakako provjerite. Izvrsne knjige, dakle, za preporučiti su ova tu. Bilježnica neizgovorenih stvari. Znači, priča, mislim, roman je, izmišljena je. Ali opet... može biti moguće, zato što priča o tome kako ljudi mogu utjecati pozitivno na živote drugih, ako se zainteresira, ako se potrude, ako malo pogledaš na onog nekog drugog, čuda se događaju. Znači, vrlo, vrlo jedna pozitivna priča. Ova tu knjiga je malo teža. Isto je roman u pitanju. Malo je teža, nije baš onako lako štivo, ali opet govori o iseljenju i zbog toga je dobra. Tako da, evo, svakako vam je preporučujem. I Mala kuća u preriji, ja sam je prvi puta pročitala, nisam gledala uopće niti te serije, znam da ih očigledno ima puno, puno sezona, ali mislim da su i oni njih malo, čula sam negativne neke osvrte o njoj, tako da ne znam hoću li je gledati, ali ova knjižica, takva isto jednostavna, mi se jako svidjela. Evo, nadam se da će vam pomoći, to su neke moje preporuke za ovaj put, a ja se nastavljam sa čitanjem moje Lucy Barton i ovom prekrasnom frappuccinu prije nego što mi se otopi. Thank you.
prije nego što krenemo u kuhinju, jer kakav bi ovo video bio bez nekog finog jela, potrebno je bilo osvježiti i cvijeće u kuhinji, pa smo Vučko i ja u svojoj šetnjici otišli nabrati novo poljsko cvijeće za vazicu. Ovo poljsko cvijeće je bilo glavna okosnica mog ovogodišnjeg ljetnog uređenja inspiriranog ljetom na planini, kao što možete vidjeti na ovoj fotografiji u pozadini, a predivno je kod njega što raste posvuda, cvjeta cijelo ljeto i odlično se drži u vazi, čak 2 tjedna može biti svjež, ali kad se i osuši, toliko dobro izgleda da može slobodno ostati u vazi. A meni je u ostatku stana sve i dalje suho, a super izgleda, ali čemu? Kad ga imam pri ruci, a živo cvijeće je uvijek ljepše od suhog, što ne? A kako ja volim svašta koristiti kao ukras, savršeno su mi došle na ruku ove praline koje mi je baš sad kad smo bili dole u Pakoštanima Seka donijela s proputovanja kroz Italiju. Odmah sam ih planirala staviti u ovaj etažer, zato ih još nisam ni otvorila, ali sam jedva čekala probati jer pistacija mi je jedan od najdražih okusa za sve ovakve varijante čokoladne, ali tu sam naišla na razočaranje jer okusa pistacija nije bilo ni tragovima, eto čisto ako slučajno nabasate na ove praline da znate, ali zato su mi se savršeno uklopile u ovaj planinsko-ljetni dekor. Ja ne osjetim pistaciju, samo nubet, mislim, je loše, ali gdje je pistacija? Ja. Ponuda brojnih vrsta tikvi u dućanima lagano već počinje nagovještati jesen i iako ovo jelo uvelike nalikuje na jesensko, ja ću ga svakako pokušati progurati pod ljetno. Upravo nedavno sam prvi puta čula za ovu tikvu i kad sam je ugledala, naravno da sam je odmah morala isprobati i podijeliti s vama svoje prvo iskustvo s takozvanom tikvom špagetarkom, mislim, evo ja je tako zovem, ne znam kako se službeno zove. Sve će vam biti jasnije u nastavku, vrlo zabavno iskustvo u svakom slučaju. Ja sam dosta čitala o njoj prije nego što sam je krenula pripremati, pa sam je tako dobro oprala, zato što će njene polovice zapravo biti tanjur iz kojeg ćemo jesti njen sadržaj. Zato sam birala da veličina tikve bude veličina jednog obroka, a znala sam također da je i vrlo tvrda za razrezati, pa sam to očekivala. Prvi korak je, dakle, razrezati je na dvije polovice, polovice začiniti i staviti ih peći. Od začina su dovoljni sol i papar i svakako je potrebno nauljiti je. Ostale začine ćemo nadoknaditi umakom, ali ova osnova je svakako potrebna kako bi samo meso tikve, odnosno špagete, imale okus. Polovice je najbolje peći tako da kora bude s gornje strane, jer tako ćete najbolje znati da su gotove, jer je potrebno da budu mekane kad ih dodirnete, a peku se na 180 do 200 stupnjeva, ovisi o jačini vaše pećnice, nekih 45 minuta, ali svakako dok ne omekšaju, kako sam vam rekla. Tikva će nam, dakle, predstavljati špagete koje naravno samo po sebi nisu dovoljne, pa želimo napraviti umak kojim ćemo ih preliti. Ja sam se za ovaj put odlučila napraviti najjednostavniji umak od rajčice i tune, pa ću onda sljedeći put isprobavati mesnu varijantu. Najviše zato što smo baš sad iz Pakoštana dolje umak od rajčice kojeg je mama friško napravila baš prije neki dan. Za osnovni milanez općenito nam je potreban češnjak, maslinovo ulje i neki mediteranski začin, a ja ću ga dodatno podebljati s tunom, najviše radi proteina, ali i zato što volim i često radim tu kombinaciju, a od začina ću naravno koristiti svoj dragi bosiljak. Budući da se ovaj umak jako brzo sprema, obzirom da je rajčica već kuhana, isto tako i tuna, sve već gotovo, a tikva se treba malo prohladiti prije serviranja, ja sam umak počela raditi tek kad sam izvadila tikve iz pećnice,
a radi se tako da se na maslinovom ulju prvo poprži češnjak, s time da je tu jako važno da se češnjak ne preprži, jer u protivnom postane gorak i izgubi onaj svoj fini miris. Stoga ovaj korak dodavanja češnjaka u vruće maslinovo ulje zahtjeva pažnju, jer je dovoljno doslovno svega nekoliko sekundi prženja. Samo ga stavite i skoro je to. Odmah dodate nakon toga umak od rajčice i to je to. Tako će biti savršen. Kako je pasirana rajčica najčešće već skuhana, ne zahtjeva dugu obradu, samo dok se voda malo reducira i u tom trenutku se vatra može već ugasiti. Tad dodajete tunu ako je koristite, a bosiljak svakako tek po ugašenoj vatri, naravno ako je svjež, a i u svakom slučaju, jer on je vrlo nježan i na ovaj način u najvećoj mjeri zadržava onaj svoj okus. I zato sam ga i usitnila, kako bi bio još intenzivniji, a i naravno ugodniji za konzumaciju. Naravno, nemojte zaboraviti sol i papar, to je osnova. I to je to, kao i obično, najjednostavnije je najfinije, osobito kad su sve namirnice fine, nema tu što, nego da je prefino. Sad dolazi onaj čarobni dio, serviranje ove simpatične tikve. Kao što sam rekla, svaka polovica će nam predstavljati tanjur za sebe, a špagete dobijemo samim dodirom te dovoljno pečene tikve. Meni je to preslatko, stvarno jako, jako efektno, a ono što me je oduševilo je to što, iako je tikva poprilično pečena kako bi mogla biti dovoljno mekana za ovo zvlačenje, gnječenje, te špagetice budu al dente, baš svaka zadrži tu svoju teksturu i kod žvakanja, ma, evo, jednostavno predobro, nisam to očekivala. To je, mislim da me to najviše odvraćalo općenito od toga da radim kao špagete od tikvica i tikvi, ali evo, ako vam je to bitno, ovo je pun pogodak. I kad izdubimo te špagete, dovoljno da ispune sad svoj tanjur, tad ih je samo još potrebno preliti sumakom. Naravno, ništa bez parmezana i to je to. Obrok je gotov i spreman za serviranje. Ako ste mesni tip, slobodno ovaj umak napravite u varijanti bolognese i eto, imate kompletan obrok. Ja ću to svakako sljedeći put isprobati, dakle ovu mesnu varijantu i to vrlo brzo, što samo znači da je ovo što se mene tiče topla preporuka. I to bi bilo to za ovaj video. Hvala vam što ste se još jednom družili sa mnom i još jednom vam hvala što ste toliko divni. Hvala vam na vašem javljanju, na svim vašim komentarima. Bez obzira ako i ne odgovorim na njih, nemojte mi zamjeriti. Znajte samo da ih cijenim svakog pojedinačno. Novima želim dobrodošlicu na kanal, a do sljedećeg videa vam šaljem puno toplih zagrljaja i puno vas pozdravljam. Bog!